Dobro večer. Ja ću večeras govoriti o pravoslavlju i ekologiji. Poznato je da njegovu se svetost zovu Green Patriarch ili zeleni patrijarh. Ja sam bio na jednom malom skupu danas ekologa Kanade. Tu je bilo i onih, da kažem, desnih grupacija poput Green partije koji imaju pravo nekada, a većinom nemaju. Znači, priroda služi čovjeku, čovjek nema pravo da uništava prirodu, priroda je dar od Boga i dobio sam 2 knjige od njih, jednu o vozovima, a drugu o lijepim gradovima, 100 gradova u svijetu. A sada, priroda je bitna zato što je Bog nama stvorio da nam služi i mi nemamo pravo da se iživljavamo nad prirodom. Adam i Eva su živjeli u prirodi, nisu imali kuću. Oni su poslije izgona iz raja saznali da su nagi i tada ih je Bog pitao onu čuvenu rečenicu Who told you that you are naked? Ko vam je rekao da ste nagi? I znamo te biblijske priče, međutim čovjek se uvijek oslanjao na prirodu, a priroda je dar od Boga. Znači, nije po prirodi da je neko pametan ili nije pametan dovoljno, znači imamo to prirodom dato, nego priroda je nama od Boga dana da je koristimo, a ne zloupotrebljavamo. Kanada je jedna predivna zemlja koja ima više tisuća jezera, rijeka, ima jedan predivan pejzaž, neiskorišten, neuništen. Trudimo se i da naša Crna Gora bude ekološka država, da bude sačuvana, naši kanjoni, naše planine, naše jezera, da sve to bude sačuvano jer je to nama dato od Boga i da mi kao crkvena lica, kao vjerska lica, kao lica koja smo dužna da brinemo o ljudskim dušama, također da upućujemo te ljudske duše da brinu o prirodi. Sada lijepo je vidjeti predivno izgrađene gradove Pariz, London, New York, Toronto, navešću i našu Podgoricu, a također lijepo je vidjeti i stare vozne parkove gdje su nekad ljudi hitali dnevnim poslovima, a sada to služi samo kao muzej. Lijepo je vidjeti predivne hotele, predivne građevine u neuništenoj prirodi. Znači, naš zadatak je da mi prirodu ne uništavamo, da se ne iživljavamo, kao što možemo da živimo jedni sa drugima, jedni pored drugih, da jedni drugima ne smetamo. Znači, cilj života je da nikome ne smetamo, ni našim najbližima, i da uvijek svjedočimo Tvorca. Ne možemo voljeti više tvorevinu od Tvorca, ne možemo obožavati prirodu, ne možemo obožavati građevine, ali možemo se diviti Tvorcu koji je stvorio Nijagarine vodopade, koji je stvorio Kilimandžaro, koji je stvorio Durmitor, koji je stvorio sjeverni ledeni pol, južni pol, Grenland, koji je stvorio Island, gejzere, i čovjeku kome je Gospod dao mozak da napravi Eiffelov toranj, kineski zid i Akropolis, Koloseum u Rimu i tako dalje, piramide u Egiptu. Znači, to je uradio čovjek Božjom providnošću da bi nama uljepšao život, da bi sebi uljepšao život, da bi nasljednicima ostavio nešto lijepo, odnosno heritage ili nasljeđe. I gledajući naše predivne kulturne spomenike u Crnoj Gori koje su nam preci ostavili, to je zadivljujuće. Imamo predivne crkve, manastire, sakralne objekte, stare gradove koji jednostavno zadivljuju svakog čovjeka. Znači, ruka čovječija nadahnuta Duhom Božjim je to stvorila za korist svima nama. Znači, volimo prirodu, volimo svijet oko nas, a nadasve volimo ljude. Jer ljudi su stvoreni po liku i obličju Božjem. Znači, volimo ljude, uvijek razgovarajmo s njima, budimo prijatni, svjedočimo Božju milost, Božju mudrost, Božju ljubav
budimo nadasve ljudi Božji, djeca Božja. Amin.